Prvo, mislim da treba povećati budžet za ovaj jako dobar projekt zbog porasta cijene hrane. Drugo, mislim da treba učiniti sve kako bi što više uključili lokalne proizvođače i sve kriterije tome podrediti. Naime, mi ne smijemo gledati jednu po jednu politiku u ovom odboru, već trebamo gledati cjelovito. Mi imamo neke ciljeve u ruralnom razvoju, kao što je razvoj malih poljoprivrednika u ruralnom području. Mi imamo ciljeve demografske. Govorili smo u ovom odboru o problemu manjka ljudi koji se na selu bave poljoprivredom. Dakle, mi zbog svih tih razloga moramo favorizirati male lokalne proizvođače. To konkretno znači da trebamo napraviti veću razliku u bodovima između proizvođača i otkupljivača, odnosno trgovaca. Znači da jednostavno tu trebamo favorizirati male proizvođače, trebamo omogućiti da se manja količina, recimo voća ili povrća, može dostavljati škole u sklopu tog programa. Znači, mogu djeca jesti, ne znam, prvo kruške, pa onda jabuke, pa zimi mandarine. Dakle, ne trebamo forsirati, recimo, samo velike koji mogu dostaviti, ne znam, koju količinu jabuka u škole. Također, trebamo relaksirati ove kriterije što se tiče skladištenja broja vozila, jer ako mi zaista imamo ono što bi bio ideal i u strategiji od polja do stroja, stola, što kraći lanac opskrbe, znači da to slikovito prikažem da imamo proizvođača voća koji je u susjednoj ulici od škole, onda nije važno koliko on skladišnog prostora ima, na kojim mjestima, jer se nama zaista događa da recimo netko tko ima više skladišta, veliki proizvođač, da u tim skladištima zaista može dobaviti robu iz nekih trećih zemalja i prodavati ju kao nekakvu domaću robu. Zato smo jako za to da se omogući recimo i da GPS lokacija gdje je proizveden određen proizvod, kako bi mi znali da je zaista riječ o lokalnom proizvodu. Znači, jako trebamo paziti na skraćenje lanca opskrbe i na favoriziranje lokalnih proizvođača, ne samo zbog ove hvale vrijednog projekta, nego i zbog svih drugih ciljeva koje mi imamo u ovom odboru. I ako je moguće, ovaj projekt bi trebao proširiti svoj utjecaj i na kompletnu prehranu u školi. Zato da se ne radi samo jednom ili dva obroka tjedno, nego da mi sa principima ovog projekta proširimo i zdravu prehranu na redovitu prehranu djece u školi. Hvala lijepa.